Let it bang, bang. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of pain. Evo nas kod vijećnice. Ovdje počinjemo vlog. Sada idemo malo prošetat u Baščarši, nešto pojest. Onda kasnije idemo do smještaja. Završni pripreme za sutrašnji plan polaska i objelaska Mavića. Mjesto idealno, savršeno, sutra ću snimiti kako izgleda. Dobro jutro svima, evo nas spremni za polazak. Trenutno je 7:20. U 8 je zapravo polazak sa odredišta. Sada imamo se vlasti još neki 3-4 km do mjesta gdje ćemo krenuti. Ovo je smještaj gdje smo bili. Jako dobar smještaj, vrlo povoljan, ima čak i WC. U suštini to je to, spremni smo, vrijeme nam je se poboljšalo, nije kako su u početku. Javio da će biti kiša, trenutno javio da će biti poprilično sunčano i možda kiša tamo oko 1 ili možda između 3 i 5, pa tako vremenska prognoza kaže. Sad ću izaći da vam pokažem apartman koji se nalazi ovdje u blizini, koji je jako lijep, koji nas je pozitivno iznenadio. Evo vam trenutno pokažem kako se, šta se trenutno nalazi. Eto se ti tu uvalio. Gurno će svjesni apartman. Ja. Je fino ovdje. Da je što do... Ja. Ovo je vjerovatno rakitnica ta rijeka. Vjerovatno je to rakitnica rijeka. Stigli smo na odredište, odavde krećemo dalje pješke. Šta sa njim? Ima nas prilično dosta. Jeste li vidjeli u kojem auto mlada bilo? Ne znam ko je najčeniji. To će onda ne znam. Evo nas trenutno, krenuli smo. Kiša je bila počela padat. Trenutno je stalo, gleda se da će ovo sunce progrijeti. Imamo tu i tu cijenu.
i hotele. Evo nas, polako smo stigli do prvog odmora, do neke vode. Dobro, magla polako se razbija. Biće to dobro. Ima nas jedno, između 70 i 100 sigurno. U podnožju, trebamo ići gore, trenutno mala pauza. Tu tamo idemo. Čekaj, tvoj zahtje za ovaj vlog, kako si čini? Pozdravo, pogledaj za nas, dođi vam, budeš u video. Ne mogu biti u video kad stigom otom u nebesa. Ovo je fakta, ovo je široko puta, kada ne pogledaj ti, široko puta. Ovo moram snimiti da stoji. Ovo je top. Ej, kako ste vi, planar, pa prije smo vaki došli. Prešla igrica. 11 sati je trenutno, imamo još sigurno sat vremena do gore. Iako neki nisu na kraju bili spremni da krenu dalje, ostat će u ovom dijelu. Ja sam morao ostati. Ali sad nastavljam da stignem kolonu koja je poprilična ispred mene, nekih 200-300 metara. Sad idemo na taj najzahtjevniji dio da bi došli do samog vrha Male Čabi, koja se nalazi na 2086 metara, koliko mi poznam. Sunce je po sad ovdje poprilično jako, međutim javljaju nam kišu oko 3 sata, tako da moramo biti brzi gore i nazad. A sada je 15 do 12, treba nam neki sat i pol.
jedan klečat se u crvu. Voda iz podnjeg. To je taj krajolik. Objasni taj fenomen izviranja u roku od 2 metra poniranja. Vidi ga, dole nema, ovdje ima. Malo je ovo pitalo, ne? Ozbiljno. Jest jedno, jel li? Smo se prespući malo podebljati riječ jelkna, puše vjetar, u moju procen sad smo na neki blizu 2000 metara, ako ne i na 2000. To je ta visina. Šta je bric? Nije to oko šišanje, brete. Lakše je oko stolci. Znači 300 puta oko stolci. Šta je sad ovo vamo? Znači tamo ne treba puno izvora ići. Samo potrebno kuću da je minirana već samo bila linija. Ali ovaj dio, šta je ovo vamo? Kako se zove? Ovo je donja i gornja bara. Tamo ima jedno lednjačko jezero koje nažalost ga trava onaj preuzima, tako da ono odavno već nije u funkciji, nema stoke, znaš da tu travu čistio. A kakve će jezera ići vedro? Sljedeće sedmice. Jezera ova sa sjeverne strane, ona Českavička jezera, od velikog, crnog, hladnog. Koliko ih to ima? Pa zavisi koliko će oni na tom dijelu mogu upnijeti jezera u jednom danu optično do Blika, do Platnog jezera. Aha. Znači zavisi sve što se planira. Ne znam, imam sadnicu i taj ritem. Jeli smo ovdje odmorili, uslikali se, sad je vrijeme lagano da krenemo nazad. Ovo je vama drugi dio Treskavice. Vama se isto nalazi neka jezera koja će vjerojatno posjetiti nekom drugom priliku. Ovdje gore su ostali na tom vrhu.
spremaju se i lagano nazad, sada je skoro pola dva, treba biti negdje kod auta oko 5-6. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people... Odnako lijepog dana, pretvorilo se u oblačno, normalno. Ali najbitnije je da dogod fino, slučajno, sasvim na povratku, tako da nije to bitno. Ovdje smo ostavili ekipu koja nije mogla dalje, trenutno je nijelo, što znači da se već vratim nazad. A mi sad idemo da istignemo. Sada je trenutno 2:10. Svaka čas za Eminu, Sefer, bivšu čola. Iako neki nisu mogli prijeći, ali nema veze. Bili su s nama dušom, ali ne i tijelom. Veliki pozdrav za ekipu sa donjeg dijela planine. Naše supruge, tačnije naše dvije supruge. Jedna supruga je uspjela doći do vrha, da osvjetla obraz. Druge dvije supruge. Jeste. Magla dolazi sa svih strana. Jako lijep prizor za sjediti. Kjer je tako isto uspio doći do vrha. Kjer je jako malo kao tele. Do naši početne tačke, vidno umorni, znojni, prljavi i šta sve ne, i gladni. Ali sretni i uspješni. Jeste, ali sretni i uspješni. Do sljedećeg vloga, druženja, šetanja, se vidimo.